Prijatelji moji, danas izlazi toliko snimaka iz Rusije da ne znam odakle da počnem. Ili zapravo znam, jer ćemo početi s čovjekom kojeg dugo nisam prikazivao na ovom kanalu. To je naravno Vladimir Vladimirović Putin. Pošto je otišao na prve linije, dobro ste čuli, na prve linije. Pa, zapravo nije, ali nitko od nas to ne zna. Dakle, evo Putina na prvim linijama. Analizirajmo ovu snimku. Pogledajte. Izašla je prije otprilike 2-3 dana. Trebalo bi to biti neko motivacijsko pojavljivanje pred vojskom. Putin u vojnoj opremi, potpuno kamufliran, u nekom čudnom okruženju. Razgovara s Karijem Kerasimovim, prima izvješće. Pogledaj to lice puno energije, to je lice pobjednika. Sada, da, očito. Ti i ja znamo da je sve ovo lažno, sve ovo namješteno. Ali navodno, ruski vojnici to ne bi trebali shvatiti. Proći ćemo kroz sve te smicalice jer se puno toga događa. Teško je ovo shvatiti ozbiljno. Ali ovo je zapravo objavljeno. Evo sada Putina kako daje svoje izvješće o tome koja su sela, gradovi i mjesta zauzeli ruski vojnici. Usput, on navodi Konstantinivku i neka druga sela i položaje koji su pod čvrstom ukrajinskom kontrolom. To su samo lažne, netočne informacije. Ali to nije važno. Ono što je važno je ova olovka koju stavlja sa strane. Sada se ova olovka stalno vraća natrag. On je ponovno stavlja, ali se ona i dalje vraća. Prokletstvo. Ovo je kao ukrajinska odlučnost i ti prokleti Ukrajinci koje ne možeš samo tako slomiti. Oni se stalno vraćaju po svoju osvetu. Olovka se stalno vraća. Staviš je ovdje gore i bum, možda si time riješio problem. Svi vide ovaj prizor i svi postavljamo jedno pitanje. Ako je ovo snimljeno na prvoj crti, zašto je kamuflaža iznutra? Ne izvana. Zašto kamuflirati ove zidove kad nijedan Ukrajinac i nikakva borba nikada neće biti u ovim prostorijama bunkera ili zapovjedništva na prvoj crti? Zašto to tako kamuflirati? To je jako dobro pitanje. To je A. Nikada ne bismo imali odgovor. Zapravo imamo, jer je to vjerojatno snimljeno u studiju negdje u Moskvi. To je odgovor. Još jedno odlično pitanje bilo je koji je to Putin bio prije nekoliko dana na prvoj crti. Pravi odgovor je da je ovo ovdje pravi Putin. Onaj s malo energije, starijeg izgleda, bez previše botoksa, tek malo, ali uglavnom bez njega. Ovaj starac izgleda kao Putin u svojoj. Ovo izgleda kao pravi Putin. Govori kao pravi Putin. Njegovi maniri su kao Putinovi. Usput, nekoliko dana prije ovog videa, ovog snimka iz studija, vidjeli smo ovog Putina u Aziji. Ogromni obrazi od botoksa, puna energije, zabavljao se sa slušalicom u uhu. Bio je kao klaun tamo, zabavljao sve i tako se smijao. Pogledajte to, je li to ista osoba? Ovo je razlika od samo 3 dana. Ne, ovo je lažni Putin. Onaj nasmijani Putin pune energije kojeg obično šalju među ljude, jer voli razgovarati s ljudima i dodirivati ih. Dakle da, vidite ovog čovjeka bez energije, gotovo mrtvog, kako vodi tu zemlju. To je pravi. Tako to možete zapamtiti. Govori vrlo tiho, stalno kašlje, kreće se jako sporo i iznutra je praktički mrtav. Tako danas prepoznajete Putina. Danas ćemo se dotaknuti Moskve, nestašice plina, Krima i još nekih drugih tema. Ali prije nego što krenemo, evo Evgenija Goldmana, jednog od ruskih blogera koji će vrlo brzo umrijeti. Zato moramo koristiti njegove informacije što je više moguće, jer ga uskoro više neće biti. To nam je vrlo ograničen resurs. Uživajmo u njegovom prostačkom opisu ruskih rafinerija. Putinov cilj trenutno je zeznuti našu Omsku rafineriju. Omska rafinerija jedna je od najvećih ruskih rafinerija koje još nisu napadnute ukrajinskim dronovima. Ako do toga dođe, bit će to katastrofa. Ali mi, brate, moramo spriječiti ovu glupost. Zašto tako pričaš? To je tvoja vlastita zemlja. Stavi Omsku regiju u blokadu, brate. U 4 prstena. Jebi ga. Ne daj ovom čovjeku vlast. On bi sigurno bio gori. Kao, on je Prigožin. On je definitivno Grigor Prigožin, samo bez privatne vojske. Ako nas napadnu, tamo je sjebano. Pola vlade treba strpati u zatvor. Jebi ga. Jebeni ljenčine. Jebi ga. Još uvijek čekam. Što čekaš? Jebi ga. Dok predsjednik ne dođe. Imamo li ikoga tko može donijeti odluku?
Jeber sva ministarstva. Ako vi sami ne možete odlučiti, još uvijek čekaju na njih odozgo. U redu, shvatio si poantu. Stvar je u tome da će Ukrajinci napasti rafineriju u Omsku. To je jako daleko, ali oni imaju sredstva za to. Mislim da je to što to nisu učinili strateška odluka. Postoje važnije mete bliže Ukrajini, koje je lakše napasti. Ali na kraju, ova rafinerija sigurno nije sigurna od Ukrajinaca. Oni su napadali i ciljeve koji su još dalje. Usput, Rusi su snalažljivi ljudi. Možda, a možda i ne. Ali oni su napravili ovu aplikaciju koju sam vam već pokazao. Pogledajmo je. Ova aplikacija ovdje prikazuje sve benzinske postaje u Rusiji. Ovo je područje Moskve, ali prikazuje sve benzinske postaje u Rusiji. Situacija izgleda malo bolje nego prošlog tjedna. Više je zelenog ovdje, što znači više goriva. Ili ipak nije. Ima li stvarno više goriva? Idemo u to, jer Rusi koriste ovu aplikaciju da vide koje benzinske postaje trebaju posjetiti. Pogledajte. Ukrajinci su pokrenuli novu online igru. Mijenjaju statuse benzinskih postaja i karte, označavaju prazne postaje kao opskrbljene, a opskrbljene kao prazne. Rezultat je kaos u Moskvi. Vozači gube vrijeme, troše dodatno gorivo, stvaraju gužve i sukobljavaju se na benzinskim postajama. I snimaju video zapise za nas da ih gledamo. Danas ćemo ih gledati puno. Sjećate li se one udaljene benzinske postaje koju sam jučer pronašao? Pa stvari su se promijenile u posljednja 24 sata. Pogledajte to. Benzinska postaja točno usred čega? Šume i polja. I teško je doći ovdje. Treba vremena. Udaljeno je. I bez goriva također. Ovaj tip je to spomenuo i svi su krenuli spamati taj unos. I vojla sada ima goriva. Zar stvarno? Pa zapravo nema, ali Rusi vide da ima. Pa će otići tamo, zakrčiti ga i uzalud potrošiti gorivo usred ničega, bez goriva. To je katastrofa. A ova aplikacija kaže, hvala vam. Pomogli ste drugim vozačima. Jesam li stvarno? Pomogao sam slobodnoj ukrajinskoj naciji. Hvala vam puno. Uz postojeću histeriju oko goriva u Rusiji, Ukrajina je odlučila još jače ih trolati, tako što je preplavila rusku aplikaciju ažuriranjima o dostupnosti goriva koje dijele vozači. Zapravo morate koristiti VPN i ruski poslužitelj da biste to napravili, ali to možete učiniti. Idemo na gde Benz putem VPN-a i mijenjamo status. Gdje god ima goriva postavimo da je prazno i obrnuto. I to je rezultat. A znate što to natjera Ruse da rade? Drago mi je da ste pitali. Pogledajmo to, jer oni to snimaju za nas. Evo jednog ruskog pijetla, pituka, koji snima video za nas. Vidite i sami što je. Pa pogledajmo. Kako misliš da nema goriva u zemlji? Mi sami vadimo ovu naftu. Jebote. Kako može biti da nema goriva, jebote? Ova jebena nafta, imamo je, kučko. Jebote. Ove riječi se na engleski prevode, imaš možda 5 ili 10 psovki. To je ništa. Zato moraš stalno koristiti iste riječi. Ali na ruskom to je sočno. Da, ne možeš to prevesti. Ali zamisli jako sočnu upotrebu psovki kakvu ni ti ni ja nikad prije nismo čuli. Ova jebena nafta, imamo je. Jebote, udariš u zemlju i nafta poteče. Kako može biti da nema goriva? Znači želiš reći da nam vlasti lažu, Kirile? Wow. Razgovara s prijateljem. Njegovo ime je Kiril, evo ovdje. Prijatelj je postavio jako dobro pitanje. Želiš reći da nam vlasti lažu? Možeš li to ponoviti još jednom, jer te snimam? Znaš, Max aplikacija na tvom telefonu snima ovaj poziv. Možeš li to ponoviti još jednom? Da nam vlasti lažu? Ne vlasti, ljudi. Da, ne vlasti. Stef, nisam to htio reći. Ne želim ići u zatvor. Dakle da, ako neki FSP službenik sluša ovo preko Max aplikacije, nisu vlasti. To su samo ljudi. Ludi. Ljudi koji stoje u redu. Oni stoje u redu i umjetno stvaraju ovu paniku. Ima goriva. Ljudi natoče čak i 10 litara, jebote. Auto ne troši ni toliko, ali oni ga stalno pune. Jebote. Kunjam se, ima goriva. Čak je jučer Putin izašao i rekao da ima goriva. Ima zaliha, ali ljudi stvaraju paniku. Zašto dobra ga stvarate paniku? Imam još 30 km goriva. Jebote, skroz sam u banani. Jebote, kažem ti, moramo reformirati engleski jezik. Trebamo više riječi, iskreno. Jebote, idemo. Pušiš otmjenu cigaretu, prijatelju.
Da, drago mi je što Ukrajinci kontroliraju ovu aplikaciju, jer Rusi zapravo potroše svoje gorivo i odu na pune zelene benzinske postaje. I bolno je kad tamo stignu. I ima puno ruskih automobila okolo i nitko nema goriva. Pa se međusobno svađaju i snimaju to i objavljuju na internetu da svi možemo vidjeti. Dobro, ali idemo u glavni grad, Moskvu. Sigurno ima goriva u Moskvi, zar ne? Kao, cijela Rusija dolazi u Moskvu jer je to mjesto na koje se ide. To je glavni grad. To je najveličanstvenije mjesto na koje možeš otići u cijeloj Rusiji. Dakle, ideš u Moskvu kao Ruskinja. Mlada Ruskinja koja ima neke planove u Moskvi. Možda imaš neke sastanke, možda trebaš naručiti taksi, možda trebaš naručiti hranu. Možda trebaš koristiti GPS da bi negdje otišla pješice. Kako je tvoje iskustvo? Pa, da vidimo. Upravo sam izgubio cijeli dan u Moskvi. Sjedim upravo ovdje sada. Vrijeme mi doslovno istječe. Upravo su mi svi sastanci, svi planovi za taj dan propali zbog GPS-a. Da, zato što su Rusi ometali GPS. Iznad Moskve i Sankt Peterburga kroz jako dugo vrijeme. Također iznad Baltičkog mora i Finskog zaljeva, te Baltika i Finske. Ali to znači da ukrajinskim dronovima postaje teže pronaći ciljeve. Ali također znači da ljudi stvarno ne mogu obavljati svoj posao. Ne mogu koristiti GPS za vožnju okolo. Ne mogu naručiti taksi preko Yandeksa, ruskog ekvivalenta Uberu. Ništa ne radi. Ne znaš gdje hodati, jer je Moskva velika i čudna. Ne možeš stvarno dobiti informacije jer je GPS ometan. Dakle, sam si u velikom gradu i tvoj ti telefon ne može pomoći. Ponekad čak ne možeš ni platiti jer internet ponekad ne radi. Iskreno ne razumijem kako itko može živjeti ovdje. To je jako dobro pitanje i ovo su stvarno iskrene suze zbog života u Rusiji. Stvarno sam jako uzrujan. Taksi. Vožnja traje 5 minuta. 1200 rubalja. I čak i kad naručim jedan, ne pojavi se. A pješačenje do tamo traje 15 minuta. Je li ovo uopće normalno? Stvarno ne razumijem, dečki. Zašto uopće živimo ovdje? Sada. I stvarno jedva čekam da odletim odavde. Vrlo rusko iskustvo u ruskoj prijestolnici. Ovo je sve simptom ruskog fašističkog režima koji napada slobodoljubivu ukrajinsku naciju, slobodnu naciju, pokušavajući ih okupirati. Ovo je samo simptom toga, ništa više. Imate temperaturu, a ta temperatura je simptom toga da vaše tijelo pokušava povisiti temperaturu kako bi napalo virus koji je u vašem tijelu. Na kraju ga uništi. Pa ovo je simptom toga da Ukrajinci uništavaju rusku državu otkako je započela rat protiv njih. I on aktivno ubija njihovu djecu. I ova žena doživljava te simptome. Nije ništa neuobičajeno. To su uobičajeni simptomi i svi znamo kako će to završiti. Imamo još jednu Moskovljanku. Sviđaju mi se te Moskovljanke. One snimaju te videe kad plaču, snimaju te videe kad su ljute. Lijepo ih je gledati iz daleka. Ne želiš im se približiti, uništit ćete. Ali ja uživam u tome. Ovo je dobra zabava. Ovo je još jedna Moskovljanka. Pogodaj. Drugovi, hajdemo razgovarati o tome da trenutno u Moskvi više nema benzina. Upravo zato što već sat vremena vozim po moskovskoj obilaznici. Obilaznica, Moskva, znaš. Veliki, veliki grad. Ima 3 prstena izvan nje. Najkraći, srednji i najduži. Zovu je cestom smrti, jer na toj cesti pogine toliko ljudi, budući da je to Rusija. Ali da, ona vozi po jednoj od njih. Ja sam na najbližoj i pokušavam pronaći benzinske postaje. Prošao sam više od 15 benzinskih postaja. I znaš što? Tako je. Na nijednoj od njih nema benzina. Barem 95-icu. Čak sam spremna stajati u redu sat vremena i platiti dvostruko više. Kakva naivna djevojka. Stojiš u redu sat vremena i plaćaš dvostruko više. Ne, prijatelju, stajat ćeš u redu 1 ili 2 dana. Isplakat ćeš dušu i platiti 3 puta više ili uopće nećeš dobiti gorivo. A kad ga i dobiješ, bit će lošije kvalitete, jer je vlada snizila standarde kvalitete zato što nema dovoljno goriva, pa će ti uništiti motor. To te čeka. Dakle, ovoj djevojci treba suočavanje sa stvarnošću, a mi joj ga pružamo. Spremna je stajati sat vremena u redu. Kakva princeza. Nemam više goriva. Vozim već sat vremena. Voziš već sat vremena. Neću gledati. Mislim da je treba još tjedan dana patnje da stvarno shvati stvarnost. Imam još Ruskinja koje ti želim predstaviti. I ova sljedeća, mislim ona prethodna, Moskovljanka nije u kontaktu sa stvarnošću. Ova sljedeća je puno više u kontaktu sa stvarnošću. Ali ne mogu ne spomenuti te ogromne usne kao kod ribe.
U Rusiji je to jako moderno. Čim navršiš, 18 ili tako nešto, napraviš si usne da izgledaš kao blobfish. Najružnija riba, te ogromne usne. Nijedan muškarac to ne voli u Rusiji. Nijedna žena to ne voli. Samo to rade. To je nešto što moraš napraviti u Rusiji iz nekog razloga. Ružno je za poludit, ali svi to rade. Ovo izgleda nekako normalno, ali postane puno gore. Nemate pojma. Za 5 godina bit će toliko velike. Ljudi, počinjem paničariti. Goriva imamo još za 0 km. Lampica za malo goriva svijetli već neko vrijeme, još od jučer. Jednostavno ne znam. Prvo, Rusija pogađa ljude visokim cijenama. Hrana, sve. Rusija udara ljude. Za sve. Od prokletih režija do svega ostalog. Uvijek je ili Rusija ili ljudi paničare. Putin je rekao da imamo goriva. Već sam ovo objasnio, ali postoji taj obrazac analize. Možeš napraviti ovu analizu kao paukovu mrežu. I evo rješenja ili rezultata. Doći ćeš do toga ako razmišljaš o stvarima. Doći ćeš do toga da je ovo rat koji smo mi započeli. I sada žanjemo ono što smo posijali. Posijali smo nasilje. Sada žanjemo to nasilje jer nam oni uzvraćaju napadima. Ali oni ne mogu doći do ove analize. Postoje te barijere koje je ruska propaganda postavila u njihovim mislima, tako da čim se približe objašnjenju, okrenu se nečemu drugom. Tako funkcionira ruska propaganda. Nikada se ne približiš pravom objašnjenju. Toliko je zaštićeno u tvojoj vlastitoj glavi. Nikada nije Putin. Uvijek su to. Ponekad političari, ponekad narod. Sve je to po toj mentalnoj karti, ali nikada nije Putin. Nikada nije vlada. Nikada nismo mi ti koji smo to učinili sami sebi. Nevjerojatno je gledati kako tih 30 godina Putinove propagande počinje djelovati na te mlade žene ili mladiće koji objašnjavaju ta pitanja. Vidite kako ta propaganda djeluje i vrti se u njihovim umovima, te ih vodi do pogrešnih objašnjenja. Prekrasno je to promatrati kao student ljudske prirode, ali užasno zagledati, jer su oni majmuni koji imaju virus u sebi. Znate, morate pokušati izliječiti to. I mi smo u procesu izlječenja toga, ali to će biti bolno. A sada više ne možete ni prokleto natočiti gorivo u svoj auto. Što se do vraga događa sljedeće? Hoće li i prijevoz prestati prokleto funkcionirati? Dobra pitanja. Što do vraga dolazi sljedeće? Ljudi čiji poslovi uključuju putovanja i vožnju. Što bi oni trebali raditi? Ne razumijem kako bih trebao preživjeti u ovoj prokletoj zemlji. Vidite, imamo neka shvaćanja, imamo neka pitanja. Nalazimo se u ovom malom balonu. Malo se širimo. Budući da je način razmišljanja Rusa vrlo ograničen, znate, malo ga širimo s ovim pitanjima i razmišljanjima. Ali treba puno boli da bi se to proširilo. Jer mi evoluiramo kroz bol i patnju. I mislim da im treba još malo toga. Sada vam predstavljam još jednu Ruskinju, čijoj analizi uopće ne mogu ništa zamjeriti jer je stvarno dobra. Stvarno je dobra, zato je zapravo i dijelim. Ako biste položili 25 bilijuna rubalja u novčanicama od 5000 rubalja jednu za drugom, to bi se protezalo oko 785.000 km, što je u miljama beskonačno puno. Puno. To je otprilike 20 puta oko zemljinog ekvatora ili udaljenost od zemlje do mjeseca, i tako dalje. Putin je potrošio toliko novca na rat protiv Ukrajine. Tim novcem Rusija je mogla preseliti ljude koji žive u nesigurnim i oronulim stanovima. Izgradila 1000 modernih škola i bolnica, opremila ih najsuvremenijom tehnologijom. Volim izraz state of the art, ali u Rusiji nema ni umjetnosti, ni neke funkcionalne države. Zato taj state of the art tamo baš i ne zvuči tako dobro. Dakle, pretpostavljam da mislim na njemačku tehnologiju ili možda politiku. Mogu su ulagati u znanost, razviti nove lijekove i tehnologije, povećati plaće učiteljima i liječnicima, te povećati mirovine. Više od 20 godina Putin tvrdi da mu je jedan od glavnih prioriteta preseljenje ljudi iz nesigurnih i propadajućih stanova. Ipak, 1000 ruskih obitelji još uvijek žive u oronulim barakama koje su nesigurne čak i za ulazak, a kamoli da ih nazovu domom. To je istina, to je vrlo dobra analiza. I zaista, ruska vlada je prije potpune invazije na Ukrajinu bila bogata vlada. Imali su nevjerojatnu količinu novca koja je samo stajala tamo, samo ležala okolo. Putin je igrao pametnu igru do 2014. godine. Platio je većinu dugova. Neke od njih jednostavno nije priznao stranim vjerovnicima. Skupio je 300 milijardi u stranoj imovini u stranim zemljama. I skupio je otprilike isti iznos novca u Ruskoj središnjoj banci, u zlatu i stranim valutama. Tako da su imali nevjerojatnu količinu novca koja je samo stajala.
dok su ruski ljudi živjeli u siromaštvu. Zatim je započeo ovaj rat i taj novac je trajao nevjerojatno dugo, oko 4 godine. Jednostavno, tvoja zemlja ne zarađuje puno više i samo spaljuje novac. To je trajalo nevjerojatno dugo, ali s tim novcem si zapravo mogao popraviti Rusiju. Popraviti je. Ali on to nije učinio, odabrao je drugačije. I to je sada ishod. Ali Rusija nije bila siromašna zemlja. Bilo je siromašnih ljudi, ali sama vlada koja je kontrolirala taj novac bila je bogata, jer je bilo toliko novca koji je samo stajao. Zato je Putin gomilao taj novac kako bi mogao započeti svoj rat. Sada idemo na Krim. Ono što se tamo događa je prilično lijepo. Pogledajte. 2025. Možete vidjeti noću iz svemira da je Krim osvjetljen. Krim je osvjetljen, prijatelju, jer su gradovi osvjetljeni i ceste su osvjetljene. Ovdje ima i nekoliko manjih područja. Idemo u 2026. godinu, nakon što su Ukrajinci koristili svoje sposobnosti za udare srednjeg dometa, kako bi jednostavno onesposobili više od 25 trafostanica, električnih trafostanica na Krimu i drugih točaka priključka na mrežu. I bum, Krim je u mraku. Veliki gradovi u Ferembolu, Sevastopolju, Fjodori, Jevpatoriji još uvijek rade. Mislim, još uvijek svijetle. Ali sve ostalo više ne. Nestalo je. Krim u mraku. Sekundarni učinci ovoga su da čak i restorani brze hrane, restorani i trgovine mješovitom robom, svi se zatvaraju na Krimu. Krim se prazni, Rusi odlaze. Zatvaraju trgovine, prodaju nekretnine. I to je dobro. Tako i treba biti. Usput, kad govorimo o krizi goriva na Krimu, naravno da je stvarno loše. Vidimo cijene goriva kakve nikad nisu viđene u Rusiji. To je 225 rubalja po litri, što je $11 po galonu. Sada, u Americi, možda mislite da je $11 po galonu i nije tako loše. Ja živim u Kaliforniji. Pa za Ruse u Kaliforniji, ako usporedite plaće s plaćama u Rusiji, Kalifornija kao savezna država je 5. ekonomija svijeta. Samo kao država. Ako to usporedite to sa Rusijom. Mislim da je životni standard otprilike 35 puta viši ili tako nešto. Ali cijene goriva su identične. Tako da je to nevjerojatno skupo za Ruse. Ovo su ubitačne cijene. Ako vidite ove cijene u Rusiji, možete se odmah ubiti. Ovo je toliko loše. A Krasnodar, koji je u južnoj Rusiji blizu Krima, već je prijavio nestašicu kruha. Nije da danas kruh znači isto što i kruh iz 1917. godine, jer tada je kruh bio glavna hrana koju ste jeli. Sada je kruh samo zamjenska hrana za nešto drugo. Ali ipak, to samo pokazuje da će biti nestašica hrane na tržištu, jer kamioni koji ih prevoze ili opskrbljuju nemaju dizela pa ih ne mogu dostaviti. Dakle, bit će nestašica. Ne kažem da će biti gladi ili nestašice hrane u Rusiji, ali će biti nestašica određenih vrsta hrane u različitim područjima. Hrane ima dovoljno. Neće biti gladi, ali to nešto znači. To je još jedan simptom ovog većeg problema. Prijatelji moji, nakon prethodnog videa dobio sam 2 nova člana na Buy Me a Coffee, koji su se pridružili obitelji. Puno vam hvala jer nemamo sponzore barem sljedeća 3 tjedna. Tako da se Tom van der Heide ponovno pridružio. Hvala ti puno, po 15. put, nije me briga. Pridruži se i dalje ću masakrirati tvoje ime. Tom van der Heide, Lork Fella. Hvala što si se pridružio. Ako ti se sviđa moj kanal, mjesečno članstvo na Buy Me a Coffee je pravi put. Možda si razmišljao o tome, možda nisi. Ali kada su stotine ili tisuće automobila u redu za benzinsku postaju širom Rusije, onda je to 1 do 2, možda i više ljudi po autu u tom prepunom prostoru uz cestu. Pa gdje će se olakšati? U pravu si ako si pomislio da će to jednostavno napraviti tu i odmah, jer to je ono što rade. To je ruska kultura. Iz nekog razloga nikada nisu prestali mokriti i vršiti nuždu uz cestu još od sovjetskih vremena. I to još uvijek rade. Pa je li to normalno? Od Kerče pa sve do mosta, rubovi cesta su prekriveni urinom i izmetom. Kao da ulazite u ograđeni prostor za majmune u zoološkom vrtu. Ljudi bi trebali imati malo pristojnosti. A odgovor na ovo za Ruse je da, to je potpuno normalno, što je usput rečeno istina. Bilo je normalno u sovjetsko doba i normalno je i sada. A usporedba s majmunima je vrlo točna, jer ako stavite grupu Rusa zajedno na dulje vrijeme, oni će mokriti i srati i počet će bacati to sranje jedni na druge kao majmuno. To se vrlo često može vidjeti. I da bi se ti problemi barem malo ublažili, ne problem nestašice plina, nego problem Rusa koji bacaju sranje jedni na druge. Neki od političara ili guvernera u nekim područjima
Obećali su postaviti prijenosne toalete uz kolone automobila, što je opet dobar način za zaradu. Jer u ruskim vladama vi posjedujete građevinske tvrtke, posjedujete tvrtke za iznajmljivanje toaleta, posjedujete tvrtke za skele. Skele se uvijek iznajmljuju, vi ih iznajmljujete, pa ih drže dugo vremena, čak i nakon požara. Zato me ne bi iznenadilo da ti određeni guverneri posjeduju tvrtke za iznajmljivanje prijenosnih toaleta. Naravno da će ih postaviti jer će zaraditi ogroman novac iznajmljujući te toalete od novca koji Moskva šalje ovoj oblasti. Da, tako da sada imamo ovakve slike gdje na svakih 100 automobila postoji jedan prijenosni toalet. Vrlo dobro. Manje nestrpljivih koji seru uz cestu. Na kraju krajeva to zapravo nije važno. Već ih vidimo kako ih prevrću. Već ih vidimo kako se prepunjavaju. Sve je u Rusiji sranje. Osim pišanja. To je to, prijatelji, za danas. Izuzetno sam uživao radeći ovu epizodu. Nadam se da će i sljedeća biti tako. I svake ćete ponedjeljka, srijede i petka dobivati ove zabavne epizode iz Rusije. Jer nam oni prave prekrasne videozapise, budući da su tako divan narod i nacija. Do sljedećeg videa, prijatelji, svakako se vratite. Obavezno se pretplatite na kanal i doviđenja.